proizvodi, da je proizvodila kad ne bi imao problema s gubicima. Zašto se ne proizvodi tamo? Privatizirana je, novi su vlasnici, proizvodnja stoji. Očito se na početku cijelog ovog dogovora i pod onim najbezobraznijim objašnjenjem da se ovo sve činilo za dobrobit naših građana, dakle mi ne trebamo pitati tko je što ukrao, nego trebamo zahvaliti što nam nisu računi rasli koliko su mogli, hvala vam što kradete u naše ime. Ranije se dogovorilo tko će i kako stvarati viškove, pretpostavilo se da će biti mogućnost ovakve zarade, zbog čega nisu uključeni i svi ostali tržišni akteri koji su mogli na neki način omogućiti da od ovoga ne dođe.